Tri puta ponudio sam ostavku 2004. godine, tvrdi u svojim memoarima bivši američki dopredsjednik Dick Cheney. Njegova knjiga pod naslovom U moje vrijeme danas se našla u prodaji. U memoarima bivši američki dopredsjednik nije ponudio nikakvu ispriku zbog nekih kontroverznih odluka, poput uspostave tajnih zatvora, prisluškivanja i korištenja tehnike simuliranog utapanja prilikom ispitivanja osumnjičenih terorista. To je funkcioniralo, polučilo je rezultate, tvrdi Cheney u više intervjua koje je dao povodom izlaska knjige. U svojim memoarima kritički se osvrnuo na neke svoje bivše kolege iz administracije predsjednika Georgea Busha, poglavito na nekadašnjeg državnog tajnika Colina Powella, inače bivšeg prijatelja, s kojim se svojedobno sukobio oko rata u Iraku. Cheney je ustvrdio da Powell nikada nije na sastancima u Bijeloj kući izrazio neslaganje, već iza leđa, u medijima. Powell je pak odgovorio da se radi o niskim udarcima kojima Cheney želi povećati prodaju svoje knjige.